Dobar dan svima. Želim danas ukazati na mnoge nelogičnosti ministra Fuchsa, njegove kvazi reforme koju misli pokrenuti na jesen. I želim reći da je Fuchs prevario učitelje, Fuchs je prevario roditelje, Fuchs je prevario učenike i Fuchs je prevario hrvatsku javnost. Argumentirat ću. I roditeljima je dosta eksperimenata nad njihovom djecom. Da još jednom podsjetim hrvatsku javnost. Fuchs uvodi kvazi reformu bez suglasnosti učitelja, bez suglasnosti učiteljskog vijeća, uz veliki otpor roditelja, što će javnost uskoro vidjeti, pritiscima na ravnatelje, ucjenama i obećanjima nameće svoju samovolju samo da ne izgubi ogroman novac iz EU fondova. Imamo tri osnovna uvjeta za kvalitetu i ispravnost ovog eksperimentalnog programa i to je bilo jasno komunicirano. Prvi je regionalni, drugi je veličina škola i treći je jedna smjena. A sada imamo situaciju da od 68 škola, pet im dolazi, dakle, da najveći broj dolazi iz slavonskih županija. Po veličini 47 škola ima samo do 200 učenika, a čak 18 škola ima manje od 100 učenika. Dakle, 70% škola prijavljenih u ovaj eksperiment ima premali broj koji nije nikakav reprezentativan broj učenika i da bi škola kao takva mogla uopće sudjelovati u ovom eksperimentu. Što se tiče naseljenih mjesta, samo 20% su naseljena mjesta sa više od 5000 stanovnika. 57 škola od 68 izvršnu vlast među njima ima HDZ. U Slavoniji su radili ogromne pritiske na školama, uskoro će sindikati izaći van sa informacijama. Mnogim školama prijeti zatvaranje jer su to vrlo malene škole. A Fuchs im je obećao da neće biti zatvorene ako uđu u eksperimentalni program. Zar nikome nije čudno u Hrvatskoj da, navodno, ravnateljica uprave za odgoj i obrazovanje, HDZ-ova Vesna Šerepac, koja je u Virovitičko-podravskoj županiji bila HDZ-ova pročelnica za školstvo, je gurala, evo sad ću vam čitati direktno, dakle, poruku, što bi rekli iz središta, osnovna škola Ivan Goran Kovačić, područna škola Crenac, 15 učenika. Osnovna škola Ivan Goran Kovačić, područna škola Veliki Rastovac, 17 učenika. Osnovna škola Ivan Goran Kovačić, Bazije, područna škola Dugo Selo, 13 učenika. Osnovna škola Lukač, 3 učenika. I tako dalje, i tako dalje. Samo iz Virovitičko-podravske županije, nabrat ću vam sad škole, 13 učenika, 17 učenika, 13 učenika, 3 učenika, 6 učenika, 13 učenika, 15 učenika, ovo je Alan Ford, ovo je zgoditak, Špišić, Bukovica, Rogovac, 1 učenik. Ma daj, dakle, čak i od ministra Fuchsa previše, previše, 1 učenik. Osnovna škola Vukosavljevića, 16 učenika i Okrugljača, 6 učenika. Dakle, ovdje je jasno o čemu je riječ. HDZ nije imao dovoljan broj škola. Zbornice su odbile ove eksperimente, a onda se HDZ poslužio drevnom metodom ucjena, pritisaka na ravnatelje koji imaju zagarantiranu plaću od 25% povećanje plaće i njegova ucjena i prisila uvjetovala je to, rezultat toga je bio uvjetovanja da je dobio dovoljan broj famoznih škola za ovaj eksperimentalni program. Ono što je važno hrvatskoj javnosti reći, da i mi u klubu Mosta valjda tjedno dobivamo 30 mailova roditelja koji traže da reagiramo i reagirat ćemo. Roditelji spremaju peticije, spremaju se prosvjedi i ministru Fuchsu ovakva tiranija odbit će se u glavu. I da budem jasan na kraju, ja sam radio 16 godina u sustavu. 16 godina sam bio razrednik i bio sam član školskog odbora. U gimnaziji, najvećoj gimnaziji u našoj regiji u Rijeci, Prvosušačkoj hrvatskoj gimnaziji, i vodio sam sindikat, dakle, svojih učitelja i radničkog vijeća u gimnaziji. I te kako su nam reforme potrebne i reforme obrazovanja,
Ali one reforme koje neće biti nametnute, one reforme koje će doći od baze, od učitelja koji su u svakodnevnoj nastavi, a vidjeli ste i sami ministra Fuchsa do one prve najave, je li djeca će biti do 17 sati u školi, pa smo došli pod pritiskom javnosti do 14 sati, on ni sam u stvari ne zna što bi radio i kako bi provodio reformu, on samo zna, ima dakle naredbu od svog šefa da mora novac koji su dakle povukli iskoristiti i zato se ovako šlampavo i potpuno nepripremljeno ponašaju. I završavam, a onda ću odgovoriti na vaša pitanja. Nitko nije protiv reforme, ali smo protiv nametanja, protiv tiranije, protiv represije koju Fuchs provodi i protiv ucjena koje su se radile, koje se rade učiteljima. Bilo bi zanimljivo da medije istraže iz koliko školskih odbora su maknuti učitelji, a nije ih samo nekoliko. Dakle, na primjer, imate slavonske županije, imate i moje područje, moju regiju, gdje je 3 puta se glasovalo na školskom odboru za eksperimentalni program i školski odbor je bio protiv. Ali onda su krenuli telefoni i ljudi su u doslovnom smislu maknuti, smijenjeni školskih odbora. I onda je lokalni HDZ postavio svoje poslušnike i onda, gle čuda, na 4. glasovanju iznenada sve prošlo. To nije u redu, to nije pošteno, to nije korektno i još jednom pokazuje HDZ-ova vlada da im je obrazovanje rupa na svirali. Zadnja rupa na svirali. U iole uređenim državama, zapadnim tekovinama kulturnih civilizacija na određenom nivou, obrazovanje je valjda među top 3 sektora u cijelom društvu. Kod nas je zadnja rupa na svirali i to pokazuje Fuchs kada njegovi učitelji o svim reformama čitaju po medijskim portalima i novinama, a kada on nije imao hrabrosti okupiti učitelje i to im reći na koncu i na stručnom skupu u Šibeniku, nije se pojavio pred ravnateljima, nego je poslao neke svoje zamjenike, nije imao hrabrosti suočiti se sa svojim sektorom, sa svojim učiteljima. Evo, toliko od mene.